našeg velikana i Muhtića. Ne samo zbog nekih obiteljskih veza i moje veze na obitelj Muhtić u moju obitelj, ne samo zbog toga što sam sa sinom Markom išao u razred, nego i zato što je ovo, čini mi se, veliki dan s kojeg treba poslati jednu važnu, važnu poruku. Edo Muhtić je velikan hrvatske i europske likovne umjetnosti koji je često surađivao i s drugim umjetnicama, drugi grani, vjerojatno i to razlog zašto ovdje vidim mnoštvo pisaca i glazbenika, zato što vidim poklonike svih umjetnosti koje opremljenju našu dušu. Edo Muhtić je proživio dva rata i uvijek je slao poruku protiv rata, protiv nasilja, protiv mržnje i tu vidim posebnu veličinu ove izložbe. Ali glavni razlog mog obraćanja danas ovdje je želja da istaknem upravo to, da je Edo Muhtić nezaobilazna veličina hrvatske umjetnosti i da mu dugujemo onoliko koliko on nama daje, to je jako puno. To je neizmjerno puno i zbog toga s ovog mjesta pozdravljam ideju, pozdravljam inicijativu da se osnuje fondacija Muhtić, da se kroz tu fondaciju za mnoge generacije, za buduće generacije, za cijeli svijet, umjetnost Ede Muhtića učini dostupno i da time doprinesemo naravno i izgradnje našeg nacionalnog identiteta u budućoj Europi. Puno vam hvala i želim svima da uživamo ovo prekrasno ime. Hvala vam lijepo. Koja će biti jedna prijedlog donacije Muzeju suvremene umjetnosti? Istina da su oba projekta bila predviđena istovremeno, ali iz programskih i drugih razloga morali smo ih podijeliti u dva, pa je praktički godina počela i završava sa djelom Ede Muhtića. Ovdje je cijeli prostor zamišljen kao svojevrsna kripta, jedan crni ambijent u kojem su postavljeni njegovi ciklusi. I to 12 ratnih ciklusa koji su nadahnuti na zavrlo, tragedijo, ratom, i to koje je počeo stvarati od 80. godine do kraja života. Poštovani dame i gospodo, cijenjeni gosti i uzmanici, zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti na otvorenju izložbe Rat Ede Muhtića. Osobita mi je čast da mogu pozdraviti gospodina Igora Sitovića, predsjednika Republike Hrvatske sa suprugom. Sa osobitim poštovanjem također pozdravljam gospođu Jadranku Kosor, predsjednicu Vlade Republike Hrvatske. Ovo djelo govori o njegovoj veličini, o njegovom značaju, jer on je zaista čovjek koji je u onih 50. godina otvarao prostore ne samo za svoju generaciju, nego i za generaciju mlađih koji su došli iza njega. Stoga uz puno poštovanje želim ovom prigodom zahvaliti Goranki Brus Muhtić, njegovom sinu Ranku, autoru izložbe Francesci i svim onima koji su pridonijeli da imamo danas ovu sreću, da se susretimo sa radovima koji su eto bili čak možda i negdje u nekim ladicama zaboravljeni, ali eto mi danas ih i vidimo ovdje. Dragi prijatelji, Ede Muhtića, poštovatelji umjetnosti Ede Muhtića, proglašavam izložbu otvorenom.